Ministarstvo obrane SAD-a planira izgraditi napredni mobilni prototip nuklearnog mikroreaktora u nacionalnom laboratoriju Idaho. Kada većina ljudi pomisli na nuklearni reaktor, zamišljaju nešto ogromno. Misle na masivne betonske zgrade, goleme rašladne sustave i objekte koji se grade godinama, a nakon završetka se više ne mogu premještati. No, projekt Pele temelji se na potpuno suprotnoj ideji. Inženjeri grade nuklearni reaktor dovoljno mali da stane u 4 standardna transportna kontejnera. Jednostavno rečeno, to je reaktor koji se može premještati kamionom, brodom ili teretnim zrakoplovom. Isprva, to zvuči teško za povjerovati. Nuklearna energija oduvijek je bila povezana s teškim konstrukcijama i fiksnim lokacijama. Ali kada shvatite problem koji američka vojska pokušava riješiti, ova ideja počinje imati smisla. Jer pravi problem iza ovog projekta je ozbiljniji nego što većina ljudi misli. Skriveni problem zašto vojska želi prijenosnu nuklearnu energiju. Moderni vojni sustavi trebaju mnogo više električne energije nego što većina ljudi shvaća. Udaljena vojna baza nije samo nekoliko šatora i radio. Može imati komunikacijske sustave, nadzornu opremu, senzore, računala, klimatizaciju ili grijanje, područja za održavanje i mnoge druge pomoćne sustave kojima je potrebna energija tijekom cijelog dana i noći. U mnogim udaljenim mjestima ta se energija još uvijek dobiva iz dizelskih generatora. Dizel je uobičajen, fleksibilan i već je dio vojnih opskrbnih sustava. Ali ima jednu veliku slabost, mora stalno stizati. Svaki put kada zalihe goriva počnu nestajati, vojska mora planirati transport, štititi konvoje, premještati kamione na velike udaljenosti i izlagati ljude i opremu riziku. Projekt Pele je predstavljen kao način smanjenja te potrebe za gorivom i opasnosti koja dolazi s njom. BWX te navodi da bi sustav mogao zamijeniti do 1,5 milijuna galona dizela i ukloniti stotine dostava goriva svake godine. I upravo je to prava priča ovdje. Ne radi se samo o reaktoru, nego o ovisnosti o gorivu. Jer udaljena baza koja ovisi o stalnoj isporuci goriva ne koristi samo električnu energiju. Ona koristi i transport, ljudske resurse, novac i vojne resurse. A ako se te rute goriva napadnu ili blokiraju, problem više nije samo financijski. Postaje ozbiljan vojni problem. Projekt Pele je pokušaj američke vojske da riješi taj problem. Umjesto da se gorivo šalje iznova i iznova, ideja je poslati sam izvor energije jednom i dopustiti mu da radi godinama. Zato ovaj projekt postoji. Što projekt Pele zapravo jest? Projekt Pele je program Ministarstva obrane SAD-a. Voditelj programa je Ured za strateške sposobnosti, Strategic Capabilities Office. Cilj je dizajnirati, izgraditi i testirati prijenosni visokotemperaturni plinski reaktor. Glavni izvođač je BWXT Advanced Technologies, a reaktor se priprema za testiranje u Idaho National Laboratory. Vladini opisi smještaju ga u raspon od 1 do 5 MW električne snage, dok javne informacije BWXT navode da se očekuje da demonstracijski uređaj proizvodi oko 1,5 MW električne energije. To možda zvuči malo u usporedbi s uobičajenom nuklearnom elektranom, ali takva usporedba promašuje bit. Projekt Pele se ne gradi za gradove. Gradi se za udaljena mjesta gdje čak i nekoliko megavata stalne električne energije može napraviti ogromnu razliku. Sustav je također dizajniran da radi do 3 godine bez dopune gorivom. To je jedan od glavnih razloga zašto privlači pažnju. Ako to uspije u stvarnim uvjetima, značilo bi da reaktor nije samo mali, nego i dugovječan. Javne informacije također pokazuju da su uključene i druge velike tvrtke. Rolls-Royce Liberty Works isporučuje sustav za pretvorbu energije, dok Northrop Grumman isporučuje modul za kontrolu reaktora. To je važno, jer mobilni reaktor nije samo o smanjenju jezgre reaktora. Radi se i o kombiniranju goriva, kontrolnih sustava, proizvodnje električne energije, zaštitnog oklopa i transporta u jedan funkcionalan sustav. Dakle, projekt Pele treba razumjeti kao pravi testni program. To nije glasina, to nije tajni stroj
I to još nije potpuno vojno raspoređivanje. To je korak između ideje i stvarnog dokaza. Kako mobilni reaktor zapravo funkcionira. Razlog zašto je ovaj dizajn moguć nije magija. To je pametna inženjerska ideja. Projekt Pele koristi TRISO gorivo. To je napredna vrsta nuklearnog goriva napravljena od sitnih čestica urana prekrivenih s nekoliko keramičkih slojeva. Ti slojevi su dizajnirani tako da sigurno zadrže radioaktivni materijal čak i pri vrlo visokim temperaturama. To je jedan od razloga zašto je TRISO postao toliko važan u naprednim dizajnima plinskih reaktora. Nedavna javna izvješća pokazuju da je TRISO, gorivo za projekt Pele, već isporučeno u Idaho National Laboratory. To je značajan pokazatelj da je program prešao fazu teorije. Vrsta reaktora također je vrlo važna. Ovo je plinski hlađeni reaktor, a ne tradicionalni veliki vodom hlađeni reaktor smanjen na manju veličinu. Ta razlika je ključna. Projekt Pele funkcionira jer je od početka dizajniran drugačijim pristupom, fokusiranim na kompaktnu veličinu, modularni dizajn i snagu u formatu mikroreaktora. Njegovi pomoćni sustavi također su modularni. Kontrolni sustavi, oprema za pretvorbu energije i dijelovi reaktora svi se razvijaju s obzirom na transport. Rolls-Royce Liberty Works ovdje igra važnu ulogu, jer nuklearna toplina postaje korisna tek kad se pretvori u električnu energiju koju ljudi zapravo mogu koristiti. Dakle, kada ljudi čuju izraz mobilni reaktor, ne bi trebali zamišljati reaktor koji dolazi na bojno polje i odmah se uključuje. Stvarna slika je puno praktičnija. To je prijenosni napredni reaktorski sustav koji se može premještati, postaviti na pripremljenu lokaciju, pažljivo spojiti i zatim testirati pod kontroliranim uvjetima. To možda zvuči manje dramatično od znanstvene fantastike, ali je puno impresivnije jer je stvarno. Mjesto testiranja. Zašto je Idaho važan? Ako biste željeli dokazati da prijenosni reaktor zapravo može funkcionirati, ne biste ga testirali negdje slučajno. Testirali biste ga na jednom od najvažnijih nuklearnih istraživačkih mjesta u zemlji. Zato Idaho National Laboratory ima tako veliku važnost. Ministarstvo energetike kaže da će projekt Pele biti demonstriran u INL-ovom kompleksu za testiranje kritične infrastrukture, Critical Infrastructure Test Range Complex, gdje će reaktor biti spojen na mikromrežu laboratorija. Javne informacije također jasno pokazuju da postava uključuje pripremljeno mjesto i zaštitnu strukturu. Taj detalj je važan jer pokazuje da se ovo tretira kao ozbiljan nuklearni test, a ne kao jednostavan električni uređaj koji se samo postavi. INL projektu Pele daje nešto važnije od samog zemljišta. Daje projektu vjerodostojnost. Ovo je jedno od ključnih mjesta gdje se testiraju, proučavaju i približavaju stvarnosti ideje naprednih reaktora. Ako projekt Pele uspije tamo, pokazat će svijetu da prijenosna nuklearna energija više nije samo ideja na papiru. A ako ne uspije, neuspjeh će se dogoditi na mjestu koje je upravo stvoreno da se prouči taj neuspjeh i nauči iz njega. Zato je Idaho pravo mjesto za dokazivanje. Zašto je ovo veće od jednog vojnog projekta? Isprva, projekt Pele može zvučati kao vrlo specifično vojno rješenje, kompaktni reaktor za udaljene obrambene operacije. Ali ako test uspije, njegova važnost mogla bi se protegnuti daleko izvan jedne vojne misije. Razlog je jednostavan. Prijenosni reaktor mijenja način na koji ljudi razmišljaju o tome gdje se nuklearna energija može koristiti. Tradicionalne nuklearne elektrane zahtijevaju ogromne trajne strukture, masivne proračune i dugotrajnu gradnju. Mikroreaktori sugeriraju drugačiju budućnost, manje sustave, izrađene za specifične zadatke koji mogu raditi u izoliranim mjestima ili na područjima s ograničenom infrastrukturom. Javni izvori pažljivo opisuju projekt Pele kao obrambeni program. No, ako uspije, mogao bi utjecati i na način na koji se napredni nuklearni sustavi gledaju u mnogim drugim područjima. To ne znači da projekt Pele već započinje civilnu energetsku revoluciju. Nije. Ali ako ovaj test dokaže da se reaktor može izgraditi kompaktno, sigurno premjestiti, odgovorno sastaviti i pouzdano koristiti, tada će budući projekti prijenosnih reaktora postati puno lakše zamišljivi,
Zato toliko ljudi koji prate naprednu nuklearnu tehnologiju pomno prati ovaj projekt. Jer ponekad testni projekt vrijedi ne samo zbog toga što napaja, nego i zbog toga što dokazuje što je moguće. Rizici, ograničenja i kontroverze. Naravno, premještanje nuklearnog reaktora odmah postavlja pitanja. I ta su pitanja potpuno opravdana. Prijenosni reaktor i dalje sadrži nuklearno gorivo. I dalje zahtijeva sigurnost, zaštitu, pažljivu pripremu lokacije i strogu kontrolu rada. Samo zato što je projekt Pele mobilan, ne znači da je jednostavan. Na neki način, mobilnost ga zapravo čini složenijim. Inženjeri i planeri sada moraju razmišljati ne samo o sigurnom radu, nego i o sigurnom premještanju, postavljanju i naknadnom uklanjanju. Javne informacije o projektu odražavaju upravo takvu pažljivu kontrolu, uključujući procjenu utjecaja na okoliš i strukturirano planiranje demonstracija. Zatim je tu i pitanje bojišta. Čak i ako je reaktor namijenjen udaljenim vojnim operacijama, udaljena vojna baza nije isto što i potpuni kaos na prvoj liniji. Zato je važno ne pretjerivati u tumačenju što projekt zapravo dokazuje. Projekt Pele ne dokazuje da se reaktori jednostavno mogu ispustiti u borbene zone bez ikakve potpore oko njih. Ono što pokazuje jest da vojska pokušava smanjiti svoj energetski rizik pomoću pažljivo dizajniranog naprednog mikroreaktorskog sustava. Tu je i pitanje percepcije javnosti. Nuklearna energija i dalje nosi sjenu prošlih katastrofa u umovima mnogih ljudi, iako napredni mikroreaktori koriste drugačije gorivo, drugačije metode hlađenja i drugačije sigurnosne koncepte. To znači da će svaki korak u projektu poput ovog biti ocijenjen ne samo tehnički, nego i emocionalno te politički. I možda je to i pošteno. Jer ako budućnost nuklearne energije postane manja i mobilnija, dokazivanje sigurnosti postaje još važnije, a ne manje. Završno otkriće, početak nove ere reaktora. Ono što projekt Pele čini tako zanimljivim jest to što nije samo nova naprava, to je novi odgovor na stari vojni problem. Vojska je oduvijek trebala energiju. Ali energija obično znači gorivo, a gorivo obično znači ovisnost o opskrbnim rutama, transportu, zaštiti i vremenu. Projekt Pele je dizajniran da prekine taj obrazac tako što sam izvor energije postaje prijenosan. Nije lako, nije jednostavno, ali je moguće. I ovaj projekt više nije samo ideja. Godine 2024. Ministarstvo obrane započelo je radove na demonstracijskom mjestu u Idaho National Laboratory. Godine 2025. BWX te je najavio početak proizvodnje jezgre reaktora, a kasnije te godine TRISO, gorivo za projekt Pele, isporučeno je u INL. Ranije javne izjave upućivale su na mogući put prema 2026. ali novija izvješća sugeriraju da se proizvodnja električne energije sada očekuje bliže 2028. ako sve bude išlo prema planu. Dakle, konačno otkriće nije da je Amerika tajno postavila čudesni reaktor na bojište. Pravo otkriće je veće od toga. Sjedinjene Američke Države aktivno testiraju može li nuklearna energija postati kompaktna, prijenosna i korisna na mjestima gdje tradicionalni energetski sustavi stvaraju rizik umjesto snage. Ako projekt Pele uspije, neće napajati samo jedno udaljeno mjesto. Pomoći će dokazati da napredna nuklearna energija može nadmašiti stari model velikih stalnih elektrana i ući u novu eru baziranu na mobilnosti, modularnom dizajnu i energiji fokusiranoj na misiju. Zato je projekt Pele važan. Nije riječ samo o izgradnji manjeg reaktora. Riječ je o promjeni načina na koji se energija može isporučiti na najtežim mjestima na Zemlji. A ako uspije, mogao bi postati prvi stvarni korak prema budućnosti u kojoj nuklearna energija više nije zarobljena na jednom mjestu, nego je dizajnirana da se premješta tamo gdje je najpotrebnija. Ako vam se svidio ovaj video, ne zaboravite lajkati, podijeliti i pretplatiti se za više priča o tehnologijama koje oblikuju budućnost.